Poštovani posjetitelji, cijenjeni gosti, dragi folkloraši, dobrodošli na 18. festival folklorne koreografije u organizaciji Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja i Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Beli Manastir kao domaćina. Srdačno vas sve pozdravljamo, a posebnim zadovoljstvom pozdravljam predstavnike Udruženja koreografa Narodnih igara Srbije, kao i sve voditelje, predstavnike društava koji će se večeras natjecati ovdje, a poslije nas i malo zabaviti. Isto tako poseban pozdrav zamjeniku gradonačelnika Belog Manastira, gospodinu Goranu Hesu. Hrvatsko društvo folklornih koreografa i voditelja jedina je priznata strukovna udruga folklorne djelatnosti u Hrvatskoj. Osnovana je 2001. godine, broji 107 članova i do sada je održalo 19 stručnih skupova, donijelo kriterije za statuse folklornih koreografa i voditelja, izdaje licence za rad folklornih voditelja, izdaje certifikate vrsnoće za scensko izvođenje hrvatske narodne i hrvatske folklorne umjetnosti, te provodi čitav niz aktivnosti s ciljem poticanja scenskog folklornog stvaralaštva te unapređenja i priznavanja rada folklornih voditelja. Festival folklorne koreografije jedinstven je i originalan projekt Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja, a po svojem konceptu jedinstven je u svijetu. Za njega volimo reći da je putujući festival, jer se svake godine održava u drugom gradu Lijepe naše. Tako je do sada održan u Zagrebu, Karlovcu, Varaždinu, Slavonskom Brodu, Rijeci, Vinkovcima, Vodicama, Koprivnici, Biogradu na moru, Kostreni, Dugom Selu i Krapini, Križevcima, Zadru, Ivanić-Gradu, Bjelovaru i Splitu. Festival je natjecateljskog karaktera i na njemu se natječu koreografi svojim scenskim ostvarenjima. Temeljem pristiglih prijava, selektori društava odabrali su 8 koreografija koje ćemo vidjeti na natjecateljskom dijelu festivala, a koje će izvesti preko 250 folkloraša. Napomenimo još da se 18. festival folklorne koreografije u Belom Manastiru održava uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske, a festival je podržao i grad Beli Manastir. A sada molim gospodina Tomislava Teljerija, predsjednika HAKOD-a Beli Manastir, da nam kaže nekoliko riječi. Poštovane gledateljice i gledatelji, poštovane baranjke i baranci i svi dragi gosti, ja vas srdečno pozdravljam ovdje sa pozornice Centra za kulturu u gradu Belom Manastiru. Poštovani zamjeniče gradonačelnika, poštovana predsjednice Hrvatskog udruženja, da ćete imati što pogledati, što će izvođači izvoditi i njima želim svu sreću, jer ipak treba izaći pred publiku i predstaviti se sa novim koreografijama. Naravno, poslije koji vodi gospodin Goran Knežević, nadam se da neće biti prestrog i da će svoj osvrt naravno poslati im i većeg okupljanja. Želim svako dobro i da se sretno vratite svim svojim kućama. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, gospodinu Teljeru i malo promoko. Još treba samo napomenuti da će natjecanje pratiti i u svojstvu ocjenjivača selektor društva. Inače, 18. izdanje festivala folklorne koreografije je zbog pandemije čak 2 puta odgađan, tako da su naši folkloraši već zasigurno nestrpljivi, kao i svi mi vjerujem, da nakon dugačke pauze napokon izađu na pozornicu i doživimo ono staro, normalno. Ali će to biti naši Slavonci, skoro pa domaćini. Dosta su nam blizu, ovdje riječ je o Cvelferiji, dakle, naziv koreografije Cvelferskim drumovima, to je županijska Posavina, Cvelferija. Autor koreografije je Ivan Zlatorić, stručni voditelj prema kriterijima društva, autor glazbene obrade Matko Bačić, voditelj ansambla Ivan Zlatorić, voditelj glazbenog sastava Matko Bačić, voditelj pjevanja Ana Zlatorić, kostimografija Ivan Zlatorić. A nastupa Kulturni centar Igrišće.
je naše, time smo ponosni. Vrmanja blizu Drenovaca, Tikunja kraj Šumanovaca. Vrmanja blizu Drenovaca, Tikunja kraj Šumanovaca. Molim riči zapivati ove, selo naše Drenovci se zove. Molim riči zapivati ove, selo naše Drenovci se zove. Hvala lijepo Kulturnom centru Igrišće. Hajda
sa rumela.
Hvala lijepo ansamblu Zabok iz Zaboka, a iz Podravke. Da bi se učile telegradske gore, da bi se videlo malo Međimurje, da bi se